Ja sam Zrinka Kolak, član predsjedništva sindikata podružnice Dječje bolnice Srebrnjak i danas ću biti moderator radnog dijela Skupštine. Prije nego što krenemo sa programom redovne skupštine, molim da minutom šutnje odamo počast našim istaknutim medicinskim sestrama i dugogodišnjim članovima sindikata koji su nas, nažalost, napustili, te ih se ovih putem prisjećamo. Dobar dan svima, sve srdačno pozdravljam, sve da vas ponovo ne imenujem, što je kolegica Zrinka vas sve pozdravila, također ja pozdravljam, a naročito vas kolegice i kolege koji ste stigli iz Lijepe naše, iz istoka, zapada, sjevera i juga. I vama najavljujem da mi krećemo u ozbiljan štrajk. Kako ćemo ga i na koji način provoditi, to ćemo se na tijelima dogovoriti, ali mislim da mi u ovom trenutku ne možemo odstupiti i ne možemo čekati rujan, je ako rujan ili siječan sljedeće godine se trebalo čekati, trebalo ga je čekati sveukupni svi zaposlenici u sustavu zdravstva. Ako može netko dobiti... Ako se nekom može udovoljiti i to odraditi prije viđenja kakva će biti turistička sezona ili prije uopće te priče o zakonu o plaćama, smatram da je trebalo onda lijepo sve nekako staviti, kako bismo rekli, na svoje mjesto, a ne nas stavljati na svoje mjesto u čekanju na nekakav red, rujan, listopad, studeni, prosinac, siječanj. Mislim da smo dovoljno niz godina čekali, niz godina upozoravali na sve ovo što se u sustavu događa, da ne ponavljam, od nedostatka i svega onog ostalog, potplaćenosti, odlaska u inozemstvo, rada kroz 365 dana u godini, sve dane u tjedne, tko je u ustanovama subotom, nedjeljom, blagdanom, popodne, noći, koga možemo vidjeti, koga možemo zateknuti uz bolesnika i s bolesnikom. To su medicinske sestre i tehničari, ali to su i naši djelatnici drugi u sustavu zdravstva, to ću prepustiti kolegu Topoljnjaku da kaže, ali mi ne možemo ni bez gospođa koje spremaju, ne bez kuhara koji kuhaju našim pacijentima, mi ne možemo bez tehničke službe koja, što bismo mi ovdje napravili bez ove tehničke službe koja nam radi podršku, je li bi operacijske sale imele svjetla, da nema ljudi koji se bave u tehničkoj službi za sve to. Uglavnom, evo, ja završavam i... Kao predstavnik svih onih članova koji nisu samo medicinske sestre, već su i drugi zdravstveni radnici, kao što su fizioterapeuti, laboranti, inženjeri medicinske radiologije, sanitarni inženjeri, socijalni radnici, ne mogu, a da ne kažem i za njih, ono što je već na kraju rekla kolegica Anica, na čemu joj zahvaljujem, a tu su još i nezdravstveni radnici, počevši od administrativnog radnika, spremačica, tehničke službe, bez kojih kuhara, praone, bez kojih ovaj sustav ne bi mogao funkcionirati. I možemo reći da svi zajedno tražimo od onih s druge strane djela, a ne riječi, potpise, a ne obećanja. I mislim da smo krenuli jednim dobrim putem, ne smijemo stati i treba ovo proljeće nek bude sestrinsko proljeće. Nek i mi pokažemo da se možemo ujediniti.